Dobar dan i dobrodošli u još jedan Buda Bowl video. Danas radimo kremšnite od ljubičastog batata. Znam, sve mi je jasno, kad čujete batat i kremšnite ne možete povezati to dvoje zajedno, ali vjerujte mi, ovaj kolač je prefin. Nije baš ko one prave kremšnite, nego je puno bolji i zdraviji. Hajmo mi na posao. Prvo očistimo i ogulimo batate. Iako su ovi batati nešpricani i mogu se koristiti neguljeni, ja sam ipak ogulila i radimo jednu glatku smjesu za kolače pa da ne bude grudica. Narežemo batate i skuhamo ih nekih 15-20 minuta da omekšaju. Namočimo grožđice, izblendamo zobene pahuljice, lanene sjemenke i orahe. Lanene sjemenke ćemo namočiti malo i ostaviti 10 minuta da puste svoju sluz. Zatim ćemo pomiješati sve suhe sastojke, znači orahe, zobene pahuljice, heljino brašno i prašak za pecivo. Dodat ćemo i šećer po izboru, ja sam ovdje stavila smeđi šećer. Grožđice i lanene sjemenke ćemo zblendati i dodati u suhu smjesu. To fino izmiješamo žlicom, rukom, kako god. Puding ćemo napraviti točno onako kako piše na vrećici. Pomiješat ćemo prah iz vrećice sa biljnim mlijekom. Kad ostatak mlijeka zakipi, sve zajedno ćemo promiješati nekoliko minuta na slaboj vatri. Puding ćemo promiješati sa batatima. Odlučila sam dodati malo agar-agara da stvrdne smjesu. Dodati zaslađivač po želji. Sve zajedno izblendati u blenderu. Smjesu za biskvit ćemo utisnuti u pleh. Prvo ćemo ispeći samo tu smjesu za biskvit 10 minuta na 180 stupnjeva. Zatim ćemo izvaditi iz pečnice i dodati smjesu od batata. Sve lijepo poravnati. A zatim ćemo staviti sve zajedno u pečnicu na 180 stupnjeva oko 30 minuta. Kolač bi bilo najbolje ohladiti preko noći u frižideru, a zatim idući dan dodati šlag. Nadam se da ćete uživati u ovom slatkom, zdravom desertu od batata. Hvala i dobar tek!